Ja sam Zlatan Vehabović. Bavim se sa slikarstvom već nekih 20 godina. Isto tako sam i profesor na Akademiji likovnih umjetnosti. I ovom prilikom smo se tu našli da malo prokomentiramo moj projekt koji radimo Muzej za umjetnost i obrt i ja zajedno u nekakvoj sinergiji. Ne? Projekt se zove Atlas manjeg svijeta i zapravo je počeo već 2018. kada smo se Vesna Ledić iz muzeja i ja upoznali i na neku njenu inicijativu sam dobio jednu, ajmo ju nazvat tako, ideju za jedan širi ciklus i za jedan široki opus koji sam počeo raditi i razvio za mu. Pa dakle, cijeli taj projekt je na neki način baziran na tom arhivu i fundusu muzeja. Ne? I jako je interesantan bio za mene, posebno jer je raznolik. Od potpuno oprečnih i različitih medija se sastojao, a isto tako je, kako sam ja zaronio u tu arhivu muzeja, je bilo zanimljivo i interesantno to da je ta cijela naša lokalna i kulturna priča vezana za to neko naše nasljeđe krajnje skromna na jedan određeni način. I dodatno, dakle, sa cijelim potresom koji se dogodio u međuvremenu i sa svim tim nedaćama i nevoljama koje nas skupa prate već dugi niz godina, negdje je u tom tragu cijeli taj materijal na toj nekoj razini meni postajao još draži, tražeći dobar neki modus kako uopće stvar nazvati, kakve nazive odabrati, sam naletio na zbirku poezije, dakle jedne pjesnikinje koju inače volim, Adrian Rich. Naziv zbirke njene se zove Atlas of the Difficult World. I tu se negdje ta inverzija verbalna meni svidjela i to me podsjetilo na cijelu tu neku našu lokalnu priču. Kako smo na nekoj razini uvijek skromni i mali i onda u tom smislu i manjeg i na taj način sam posudio taj naslov i nazvao to sve skupa Atlas manjeg svijeta.